Evo, lijepo vas sve pozdravljam. Prije otprilike sat vremena završio je sastanak na vrhu Sjevernoatlantskog saveza povodom 70. obljetnice Washingtonskog ugovora. Za nas je ovo bila prigoda sve zajedno da razmotrimo i stanje trenutno i ulogu saveza, isto tako svojevrsni smjer strateške rasprave o njegovoj budućnosti. S aspekta Hrvatske možemo reći da smo u ovom trenutku, evo od svih ovih, ako računamo i Sjevernu Makedoniju, 30 članica, jedina zemlja koja može dati svoju ocjenu iz tri perspektive. To je bio sadržaj i mog nastupa danas. Prvi je da se mi sjećamo kako je to biti ne članica NATO-a, a biti žrtva agresije i napada. Dakle, Hrvatska ima to iskustvo. To nema niko drugi u toj mjeri kao mi. Dakle, Hrvatska je bila ne članica NATO-a 90-ih, kada je politika Miloševićevog režima željela stvoriti veliku Srbiju. Hrvatska je pretrpjela velike žrtve, preko 15.000 poginulih, 60.000 ranjenih, ogromne ratne štete, procjenama oko 30 milijardi dolara. Činjenica da nas je to usporilo u gospodarskom razvoju, u napredovanju i prema Europskoj uniji i prema samom savezu. Dakle, to je jedinstveno iskustvo. I tu činjenicu kada čuju kolege i oni osvijeste što znači savez, što znači kolektivna sigurnost, što znači članak 5, što znači solidarnost u sigurnosti. Dakle, za razliku od nas, niko drugi, pogotovo ove zemlje koje nakon 1945. na svom teritoriju nisu ni uopće bile ni teoretski u situaciji da im se nešto dogodi, dobiju realnu dimenziju snage Sjevernoatlantskog saveza. Druga optika je optika države koja je 10 godina, upravo ove godine, članica saveza. I to odgovorna članica saveza koja pridonosi globalnoj sigurnosti, dakle iz vremena kad smo bili primatelj sigurnosti do vremena kada smo sada dio onih koji osiguravaju i daju sigurnost u drugim kriznim područjima. Zemlja koja je u mandatu ove Vlade, iza nas su 4 proračuna, konzistentno povećavala izdvajanja za obranu, čime smo došli sada na 1,68% BDP-a, dakle od onoga praga od 2%, pokazujemo namjeru da budemo odgovorni i da u novim sigurnosnim izazovima, njih je doista puno u ovom trenutku globalno govoreći, možemo biti ona zemlja koja participira i u NATO-ovim misijama i operacijama. U ovom trenutku 250 hrvatskih vojnika je u različitim misijama i operacijama NATO-a, u idućoj godini će ih biti 500, dakle mi na taj način pokazujemo svoju konzistentnost. Podržali smo osnivanje svojevrsne grupe eminentnih stručnjaka koji će pomoći savezu da promišljamo budućnost i njegov strateški smjer. To je bio konsenzualan stav svih danas i mislim da je to dobro i korisno. I treća optika, dakle ne članica, članica i buduća država koja će preuzeti predsjedanje Vijećem Europske unije, dakle od 1. srpnja, gdje naglašavamo da je Europska unija NATO-u, a i obrnuto, glavni partner u projiciranju mira i stabilnosti. I ne samo na transatlantskom području, nego i u drugim kriznim žarištima diljem svijeta. Ta poruka je izrazito važna jer je suradnja između Europe i Sjedinjenih Američkih Država u pogledu sigurnosti neraskidiva i neodvojiva. To je jedna poruka koja je danas bila vrlo jasno kazana praktički od svih šefova država i vlada i da razvijanje strateške autonomije na razini Europske unije, a to znači jačanje obrambene politike Europske unije, istodobno može i treba biti komplementarno sa jačanjem europskoga stupa NATO-a. Dakle, to nisu procesi koji su međusobno odvojeni, izolirani, obrnuto, snažnija suradnja na razini Europske unije u pogledu obrane i sigurnosti može samo ojačati europsku dimenziju Sjevernoatlantskog saveza. Sa te tri poruke mislim da smo na pravi način dali doprinos današnjoj raspravi, usvajanju zaključaka,
uz naravno čestitke Sjevernoj Makedoniji koja će čim Španjolska kao zadnja članica NATO-a ratificira protokol o pristupanju Sjeverne Makedonije Savezu, postati službeno 30. članica, te uz suosjećanje i potporu Albaniji i želju da zajedno, dakle i u okviru Saveza i u okviru Unije pomognemo našoj bliskoj državi, relativno susjednoj, ne neposrednoj, ali vrlo bliskoj, obnovu nakon ovoga teškoga potresa koji je pogodio područje Drača i okolnih mjesta. Ukupna atmosfera je bila vrlo konstruktivna, vrlo susretljiva, vrlo izbalansirana, bez ikakvih disonantnih tonova, dapače. I s te strane možemo reći da je i glavni tajnik NATO-a, gospodin Stoltenberg, a i domaćin Boris Johnson da su zajedno napravili i kvalitetnu pripremu same rasprave i svih dokumenata koji su danas usvojeni. Pitanja možemo prvo Leona ili Leona Šilje-Gertel, dotaknuli ste se, zanima me još kako je završena sama atmosfera, jesu li izglađene sve one nesuglasice, s kim ste imali bilateralne sastanke i o čemu ste razgovarali s turskim predsjednikom? Ono što je najvažnije, dakle imali smo formalne sastanke upravo prije ovog našeg susreta sa predsjednikom Crnogorske vlade i vlade Sjeverne Makedonije. Jučer kako smo imali praktički, ja se ne sjećam da smo imali takvu prigodu na bilo kojem samitu, gotovo 3 sata biti svi zajedno i na prijemu u Buckinghamskoj palači, a potom i u Downing Streetu. Razgovarao sam doslovno sa svima o svem onome što je relevantno za i bilateralne odnose, ali i za odnose u okviru NATO-a. Ono što je nama bitno je sljedeće. Atmosfera je bila jako dobra, dakle u odnosu na ovaj možda i medijski odjek kojeg sam malo pratio i noćas prije samoga samita, gotovo da ono što možete vidjeti u glavnim svjetskim medijima uopće nije bilo zrcaljeno u raspravi. Dakle, rasprava je bila jako dobra, jako mirna, jako konstruktivna i gotovo konsenzualna. Praktički tu nije bilo nikakvih kritičnih tonova, pretpostavljam da vi aludirate na neke ranije samite i neke ranije rasprave. Dakle, toga nije bilo. Dapače, bilo je vrlo smireno i u jednom dobrom smjeru značaja saveza, značaja kolektivne sigurnosti, značaja brige jednog saveznika za druge i drugih za jednoga koji je možda i najveći kontributor kada je riječ o financijskim sredstvima. Što se tiče ostalih tema, ono što nam je posebno važno kad je riječ o premijeru Johnsonu, dakle mi sad čekamo ovdje izbore u varijanti da pobjedi konzervativna stranka sa dovoljnom većinom da mogu ratificirati sporazum o urednom povlačenju iz Europske unije. Nakon toga će biti automatski odmah u siječnju na hrvatskom predsjedništvu da pripremi takozvani pregovarački okvir za buduće odnose između Europske unije i Ujedinjene Kraljevine. Dakle, to je jedna od tema koju smo dotaknuli, koja će se otvoriti, ja sad neću ništa prejudicirati, ali nakon 12. prosinca kada su predviđeni ovdje izbori. Razgovori i sa francuskim predsjednikom Macronom oko toga da se dogovorimo kako da zajednički pronađemo rješenje iz one zakomplicirane situacije kad su u listopadu blokirano otvaranje pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Mislim da tu idemo u jednom dobrom smjeru jer je nama u interesu da sastanak na vrhu u svibnju koji će biti u Zagrebu bude uspješan, a da se pronađe modalitet kako da idući put kad se vratimo ovoj temi, a to će biti tijekom hrvatskog predsjedanja, nađemo jedan konsenzus i mogućnost otvaranja pregovora sa ove dvije zemlje. To je kada je riječ o ovim ključnim zemljama, naravno i sa kancelarkom Merkel. Dogovaramo posjet Berlinu odmah početkom siječnja na početku hrvatskog predsjedanja, tako da u ovom trenutku gledamo koji je najprimjereniji termin sa mnogima ostalima redovite teme, ali znate i sami da se sa većinom tih lidera u biti non stop viđamo u ovakvim situacijama, kako je ovdje sve bilo koncipirano da nije bilo baš previše ekstra sati za bilaterale, onda neću sad baš svaki razgovor s nogu prepričavati. Uglavnom, bilo je dobro. Ivana Pezimuskaljov, Nova TV. Dakle, s obzirom na najavu povećanja plaća u javnom sektoru, s obzirom na najavljena izdvajanja za obranu, znam da ste se već osvrnuli na to, ali zanima me otkud novci i koliko je realan taj plan i je li se u ovim razgovorima, s obzirom da se
da ide priča oko nabave borbenih aviona, je li se u ovim razgovorima iskristalizirao nekakav dogovor s Amerikancima oko aviona? Nema dogovora. Da idemo u dogovor, onda se ne bi bavili ovom procedurom koja uključuje pozive za više zemalja, prema tome, dakle, da tu budemo sasvim jasni, odlučnost naše vlade da Hrvatska stekne sposobnost novu kvalitetu u hrvatskom zrakoplovstvu je čvrsta, jasna, odlučna, ide se na nove iskorake. Što se tiče plaća, dakle, ako mislite na ovo što je bilo sa prosvjetom ili eventualne druge zahtjeve nekih drugih sektora, ono što mi ćemo čvrsto ostati pri politici uređenih javnih financija. Dakle, uređene javne financije i koncept da trošimo koliko imamo, a da ne trošimo ono što nemamo, je okvir oko kojeg ćemo biti čvrsti. Mi smo napravili maksimalne iskorake u povećanju plaća u našem mandatu, to je bez presedana, dakle 18,3%. Mi radimo, evo danas je uži kabinet čim sletimo u Zagreb. Sutra će biti na vladi, ja vjerujem, riješeno i pitanje temeljnog kolektivnog ugovora sa svim javnim službama. Prema tome, cijelo to pitanje ćemo riješiti. A što se tiče održivosti naših javnih financija, Hrvatska u mandatu naše vlade ima zdravi rast. Zdravi rast podrazumijeva da stvaramo pretpostavke i za nova ulaganja, i za naše gospodarstvo, i snažnu polugu europskih fondova koji su, vodite računa, oko 80% javnih investicija u Hrvatskoj. Mi tu želimo i snažniju ulogu javnih poduzeća koje mogu biti zamašnjak investicija i gospodarskog rasta, osloniti se ponovo na vrlo solidne, dakle 3 rekordne turističke sezone jedna za drugom. U tom smjeru ćemo nastaviti i s te strane očekujemo i nalazak sredstava za eventualna daljnja povećanja i iskorake koji su realni. Gordan Žvanić, HTV. Jedno samo kratko pitanje da se malo vratimo unatrag tijekom razgovora s predsjednikom Erdoganom. Jeste li se možda dotaknuli ultimatuma koji je on postavljao vezano za Baltik i na koji način se uopće tijekom samita sad pronašlo rješenje za to pitanje? I drugo pitanje vezano za unutarnju politiku. SDP pokreće opoziv ministrice Divjak. Kako će se vlada postaviti prema tome? I hoćete li vi osobno, kako ste to činili za druge ministre, braniti ministricu u Saboru? Što se tiče Turske, dakle, koliko je meni poznato, mislim da se ide prema rješenju koje bi omogućili usvajanje dokumenta koji se odnosi na, odnosno to je već, evo, veleposlanik signalizira, riješeno. Mislim da je danas bio kraj ove procedure šutnje koja je prošla. Prema tome, dakle, to je bilo dosta jasno sinoć kada smo razgovarali. Ono što je nama bitnije, dakle, baltičke države su imale određene zabrinutosti, ali i Poljska, ali to je riješeno, dakle, to je dobro. Turska je saveznica u NATO i na taj način se ponaša. Ono što je važno, dakle, za nas je buduće uređenje pitanja sprječavanja nezakonitih migracija na istočno-mediteranskoj i zapadno-balkanskoj ruti. Dakle, za nas je to strateško pitanje. I stoga u razgovorima koji se vode sa Turskom i kao buduća država na čelu vijeća vodit ćemo računa da se nastavi svojevrsni aranžman koji je postojao proteklih nekoliko godina. Vi znate da je Unija izdvojila ukupno oko 6 milijardi eura kako bi putem međunarodnih organizacija pomogla financiranje brojnih migranata i izbjeglica koji su na teritoriju Turske. I na tom tragu se vode razgovori na najvišoj razini i institucija i ključnih država članica. Što se tiče ove teze, pročitao sam malo prije, dakle, to je uobičajena i očekivana na neki način inicijativa oporbe koja uvijek nastoji i po ne znam koji put već u našem mandatu, sad smo u 4. godini mandata pa smo se rutinski navikli na ta njihova nastojanja, ići za onim pokušajima koji nastoje destabilizirati vlast ili većinu u Hrvatskoj. Ono što ćemo mi napraviti, a to sam govorio i ranije, razgovarat ćemo sa našim partnerima iz HNS-a, dakle, za razliku od SDP-a koji je ukidao dodatke, smanjivao koeficijente, smanjivao plaće prosvjeti, ova vlada će u konačnici povećati plaće u prosvjeti, ako se računa i onih 2% od 1. siječnja 2021. za 25%. Prema tome, tko o čemu, dakle, mi o
boljem statusu, ljudi u obrazovanju, a oni uvijek na kratkim stazama neke političke igrice ili destabilizacije. Vi u ovom trenutku ne znate hoćete li braniti ministricu Divjak, niste dali odgovor? U ovom trenutku uopće ne znam imaju li oni potpise. Samo sekundu, Katarina Krasnica. Da se vratimo na ovo medijsku sliku o slaganju ili neslaganju lidera. Ja shvaćam potrebu svih lidera koji izlaze sa ovog sastanka danas da dedramatiziraju situaciju, ali mi smo vidjeli stvari koje nitko ne može opovrgnuti. Jučer Trump i Macron gdje su izmjenjivali neke rečenice poput Macronovog dajte budimo ozbiljni, nakon što mu je Trump rekao hoćeš li uzeti ISIS-ove borce, to ne izgleda kao normalna slika uobičajenog prijateljskog savezničkog razgovora u NATO-u. Vidjeli smo upravo sada na sastanku predsjednika Trumpa i kancelarke Merkel da Trump govori o Trudeau kao dvoličnom, kao da je dvoličan lider. Vidjeli smo sinoć na tom domjenku u Buckinghamskoj palači gdje je kanadski premijer Trudeau se na neki način izruguje sa tom Trumpovom dugačkom pres konferencijom sa Macronom, kaže da su Trumpovi savjetnici objesili usta kad su vidjeli šta on priča. Dakle, ne možete opovrgnuti iako tvrdite da je sve normalno, da baš i nije sve normalno. Moje pitanje možda, ima li među tim zarobljenim pripadnicima, borcima ISIS-a i hrvatskih državljana od kojih predsjednik Trump očekuje da se vrate u Europu? On stalno insistira na tome da europske države prime te ljude natrag ako su njihovi državljani. Imali dakle i nekih očekivanja od Hrvatske. I drugo, možete li zaista reći da je ovo jedan normalan razgovor lidera, saveznika ili ipak ljudi, obični građani koji brinu o sigurnosti kad gledaju NATO trebaju biti zabrinuti? To vam kažem, postoje dva trenutka. Jedan je ovo ozračje koje se razvijalo jučer i odjek je bio, hoće li biti deklaracija otprilike. Evo, da samo gledam medije, mislio bih možda ovi neće danas usvojiti ništa. Nakon što sam 3 sata odsjedio na samitu i kad slušam sve lidere, ovdje vam je nekoliko ministara koji su bili, imate dojam da to što je bilo jučer kazano s ovim što je bilo danas nema nikakve veze, kao da je prošlo 2 godine otprilike od tih događaja koje vi spominjete. Moramo biti svjesni jedne stvari. Dakle, u svakoj obitelji, a NATO je obitelj i to sigurnosno vezana obitelj, uvijek ima nekih pitanja oko kojeg su različita stajališta. Dakle, poznato vam je stav predsjednika Trumpa i američke administracije koju on vodi o tome da i drugi moraju povećavati izdvajanja za obranu. Dakle, oni to cijelo vrijeme u protekle 3 godine stavljaju na dnevni red. Ono što je važno znati da su obaveze većih izdvajanja iz 2014. Dakle, od sastanka na vrhu u Walesu, koje nemaju veze sa predsjednikom Trumpom, nego su jedan konsenzualno usvojen plan šefova država i vlada NATO-a tada. Prema tome idemo u istom procesu. Te rasprave koje na neki način djeluju ekstra polemične su biti dobre. One su dobre jer će se otvoriti strateška rasprava o ulozi, smjeru saveza u godinama koje su pred nama. 70 godina je puno. 70 godina suradnje je jako puno. Ona je dobra, ona je kvalitetna. Dakle, bez obzira na sva različita stajališta, NATO je čvrst. Postoji jedna kohezija, postoji u konačnici vezanost i člankom 5, ali i drugim odredbama Washingtonskog ugovora gdje su se zemlje angažirale da ulažu u obranu i da kroz ulaganje kasnije ako dođe do krizne situacije treba jedno drugoj pomoći. Prema tome, ovo je dobro da malo više razgovaramo o NATO-u, pa čak i u našoj javnosti. Meni se sviđa da ima ovako polemične tonove, jer nekako imamo uvijek možda malo manje u Europskoj uniji, ali gotovo svaka međunarodna organizacija u koju smo ušli, danom kad smo ušli, gotovo da smo je zaboravili. A nije baš NATO koja bila međunarodna organizacija i nije dobro je zaboraviti. O borcima isti sa hrvatskim? Nikakvih razgovora o tome nije bilo. Baš nikakvih. Imamo vremena za još jedno pitanje. Katarina Bečen, televizija, pa ćemo pitati. Tomislava je ostalo. Imam 2 pitanja, pa evo, kratko.
čini se da je znači i američki veleposlanik Kohors potvrdio da bi za godinu dana trebala biti ta vizni režim između Amerike i Hrvatske, da bi trebao biti, da ga ne bi trebalo više postojati. Možete li potvrditi, znači, je li to konačno taj dan za godinu dana? I druga stvar, ova priča sa dvojicom Nigerijaca ima puno kontradiktornih informacija i skuplja se informacije od policije koja kaže da nema veze s tim, od ljudi gdje su bili na natjecanju. Na kraju cijele priče svakome je nejasno kako su oni izašli iz Hrvatske u BiH, da nemaju nikakav pečat u putovnici. Dobro. Što se tiče ukidanja zahtjeva da hrvatski državljani trebaju vizu za putovanje u Sjedinjene Američke Države, dakle mi kontinuirano, kao što su radile i ranije vlade, radimo na tome da se po tom sustavu postotka odbijenih zahtjeva za davanje vize spustimo na razinu koja je dovoljna za ukidanje viza. Hrvatska je članica Europske unije, nama bi to bilo jako, jako dobro i zbog prije svega gospodarskih odnosa, jer oni kako god okrenemo ipak smanjuje intenzitet i komunikaciju i stoga postoji vrlo jasan plan i vlade Sjedinjenih Američkih Država i hrvatske vlade da u sljedećih, recimo to tako, 11 mjeseci otprilike napravimo maksimalne napore kako bismo krajem 2020. godine mogli doći u poziciju da jedna temeljita evaluacija na strani vlade SAD-a i nadležnih ministarstva omogući Hrvatskoj ukidanje viza. I to je otprilike, to je 3% mora biti maksimalno odbijenih. Sve što je preko, ne ulazimo u situaciju da se kvalificiramo da se ukinu vize. Smatramo da Hrvatska nije zemlja koja je na bilo koji način prijetnja nekakvog emigracijskog vala ili karaktera prema SAD-u. Stoga očekujemo korak naprijed. Što se tiče ove druge teme, budući da se to sve razvija od kad smo mi ovdje, koliko ja znam, na tu temu se očitovalo i Ministarstvo unutarnjih poslova, sad sam shvatio i Ministarstvo vanjskih i europskih poslova. Ja u ovom trenutku niti želim, niti mogu bilo što drugo komentirati osim toga što su oni već naveli. Hvala kolege. Hvala vam puno, doviđenja, vidimo se.